Evo, poštovani građani i građanke Hrvatske, vama se obraćamo. Dakle, mi saborski zastupnici, ne zastupnici oporbe, smo odlučili pokazati naše duboko neslaganje sa prijedlogom da sad nakon sat ili dva vremena odemo pakirat kupaće gaće i peraje i da idemo na more u zemlji u kojoj imamo evidentno nefunkcionalno pravosuđe, nakon 7 tjedana štrajka, u kojem stoje predmeti, u kojem treća grana vlasti ne funkcionira, u zemlji u kojoj se priznaje da vlada ne zna ono što zna jedan poduzetnik u ovoj zemlji, da će plin, primjerice, u 6. mjesecu koštati 1 euro ili 1 cent, da to ne znaju ni HERA, ni HROTE, ni ministri, ni vlada, i da se pri tome osigurava i omogućava nekome da zaradi veliki novac na nezakonit, odnosno ne na način na koji je to omogućeno zakonima ove zemlje. Dakle, tražimo izvanrednu sjednicu Hrvatskog sabora. Mi smatramo našom dužnošću o ovim pitanjima razgovarati, jer je to naša primarna zadaća nas kao predstavnika građana ove zemlje.